dobro, istrajte do van, evo idem van, ispitavajte si noka, čovječe Boži, pa rekla je isključivo ne i onda pita se drugo. Prije nego što ga je predsjednik vijeća udaljio iz sudnice, je isti sam napustio sudnicu. Predsjednik vijeća donosi rješenje, drugo optuženi Zdravko Mamić udaljava se iz sudnice za trajanje današnjeg ročišta.